Dobar dan i dobrodošli na novo putovanje po prekrasnoj Istri. Danas vas vodimo u mjestašce nedaleko od Vigrada, gdje se nalazi jedna kuća na prodaju. Na ovome području su se nekadašnje obitelji bavile poljoprivredom, pogotovo vinogradarstvom, a danas je ovdje obiteljska kuća. Iza kuće se nalazi prostorni vrt gdje se nekada sadio krumpir, luk, salata i razno povrće za domaćinstvo. U vrtu se nalaze i murva, maslina, smokva te ima dovoljno prostora za nekoga tko bi se volio posvetiti ekološkoj proizvodnji voća i povrća ili biodinamičkom vrtlarstvu. Sama kuća se sastoji od prizemlja i kata. Na katu se nalaze dnevni boravak, blagavaonica i kuhinja, kupaonica i 2 spavaće sobe. U prizemlju kuće se nalaze 2 velike konobe u kojima su se nekada čuvali usjevi i vino. Nekadašnji način života podrazumijevao je ne samo poljoprivredu, već i uzgajanje raznih domaćih životinja. Na ovome imanju tako su nekada u manjoj kući, takozvanom dvoru, boravile svinje i proizvodio se pršut, koji se sušio na tavanu glavne kuće. Osim svinja, bilo je uobičajeno držanje i drugih domaćih životinja, kao što su kokoške, koze i ovce. Na katu se nalazilo spremište za sjeno. Ovo divno imanje je idealno za nekoga tko razmišlja o obiteljskoj kući ili čak nekoga tko bi volio razvijati seoski turizam. Ljubitelji prirode, mira i tišine, kao i svi oni koji se žele posvetiti prirodnijem načinu života i upustiti u ekološku poljoprivredu, će zasigurno ovdje pronaći svoj kutak pod suncem. Hvala na gledanju i vidimo se uskoro!